Evo se postavlja kućica za snimatelja. Radovi su još u tijeku, ograda je postavljena. Tamo se uređuje pomoćno igralište, ići će umjetna trava. Klupe su premještene ovdje ispod tribina. Evo, klupe su tu odmah uz tribine. Malo su ukopane, tako da bi gledatelji bolje vidjeli da, jer su jako visoke gore. Pa prva dva, tri reda sigurno ne bi vidjela utakmicu. Evo ovdje i za odvod. Evo ga, ovdje je kućica za kosilicu i razni alat koji treba naše Miki koji održava igralište, slačionu. Da vidimo malo dalje. Ovdje su postavljeni stupovi. Tu će biti još jedna ograda koja će biti nekih 6 metara gore, tako da lopta ne ide preko ljudima u dvorište. Evo nas na pomoćnom. Ovdje će ići umjetna trava. Konačno smo i to dočekali da dobijemo u otočcu umjetnu travu. Eto, hvala Bogu. Ova ograda ide skroz iza tribina. Jer nažalost svjedoci smo zadnjih godina vandalizmu na tribinama, znači kidanju stolica, paljenju, to je bila skoro tradicija uništavanja. Valjda će ova ograda uspjeti zaustaviti takve huligane. Evo pogled sa nove kućice za snimanje na igralištu u Otočcu. Predivan pogled. Evo naši vrijedni majstori